Mlada, lijepa, zgodna, a usto i iznimno hrabra. To mi je od uvijek bila želja, tako da isplati se probati, stvarno. I probala je, 56 metara visine i oko 6 sekundi slobodnog pada. I na kraju pregršt dojmova. Pre dobro, stvarno. <laughs> Treba probati. <laughs> Europski prvak u gimnastici Mario Možnik probao je do sada preko 50 puta. Prvaci to rade ipak malo drugačije. Tri kamere, uključujući i onu koja je skakala s Marijom, otkrivaju složenost skoka, Dva i pol salta unatrag suronom u more. E, ovo je samo za prave majstore. Zabavljam se ovdje, ovo mi je aktivni odmor, ispušni ventil i zaista uživam u ovoj aktivnosti. I Šime Perić, višestruki prvak Hrvatske u skokovima u vodu, oduzeo je dah onima koji misle da je oprez jača strana hrabrosti. Što je to u ljudskom biću što ga tjera da leti koptica, zna i iskusnana a vala taj ludi adrenalin i poručujem svima da žive svoj život i iskušaju bar nešto ovako. Sezona je otvorena i to do sada neviđenim banđi skokovima. Lijepa atrakcija na atraktivnom Masliničkom mostu, inače najvišoj hrvatskoj banđi skakaonici.